Kažu da nikad nije kasno. Iako sam kroz život slušao kako je prekasno za sve, čega god sam se premio. Ali ljudi valjda uvijek imaju tendenciju više sputavati te nego motivirati. Nakon što me nakon 15 godina koljeno stavilo na cjedilu, morao sam se pomiriti s time da više nikad neću moći plesati. Pa sam počeo tražiti izlaz. Ajmo reći da za sve čega god sam se dotaknuo nakon plesa je bilo prekasno. Ali kažu da nikad nije kasno. Mislim da sam prvi koji to može potvrditi. S obzirom na to da sam u 20. godini života naučio engleski jezik. Don't be angry. I like you. My name is. No. I like you. Not guilty, not guilty. Sa 25 godina vozio longboard. Sa 28 godina savladao gitaru na zavidnoj razini, a sa 36 godina naučio igrati tenis. Kažu da je uspjeh putovanja, a ne destinacija. Ali zašto se onda osjećam toliko neostvareno? Ko da stalno kasnim i da nikad neću stići ostvariti ono što zaista želim. Ili imam osjećaj čak i ako ostvarim ono što želim da sam ostvario prekasno. U smislu zašto to sve nisam ostvario sa 20 godina. Moram priznati da sam se jako dugo tražio. Filmovi, video, snimanje, fotografija oduvijek su bili moja strast. Ja bi snimao. Još od malih dana. Uvijek sam imao kreativan um sa hrpom ideja. Ali na cijelom tom svom putu sam bio prisiljen savladati kameru, misleći kako moram znati snimati da bi realizirao svoje ideje. Čak i dok sam drugim snimateljima predlagao svoje koncepte, dobivao bi odgovore: ako ćete to sve snimati i montirati ja, ko da zajedno sa mnom nikad nisu čuli za pojam redatelja. Ali dobro, realno niti ja toga nisam tada bio svjestan, pa sam shvatio više kao ako želiš realizirati svoje ideje, morat ćeš naučiti kako snimati i montirati. Što nije slučaj, ali ajde dobro. I tako tu negdje je krenulo moje dugogodišnje iskustvo s kamerom i ispunjavanjem tuđih vizija. Kako sam počeo baratati s kamerom, drugi su počeli primjećivati moj trud. Uzimali me za moje usluge snimanja i montiranja, ali usput uvijek žicali malo kreativnih ideja, rješenja i tako to. Istovremeno namećući svoje ideje. Evo, ja vam iskreno riječima ne mogu opisati koliko je frustrirajuće kad te neko traži da budeš kreativan i da mu daš neku ideju na pladnju. Dok ti zapravo taj isti netko istovremeno radi mikromanagement na tim tvojim kreativnim rješenjima. Ali zapravo usput traži da mu ispuniš i njegovu viziju. I naravno da mu to sve daš malo za džabe, znači užasno osjećati kompromise nad svojim idejama. Mislim, na kraju dana uloga snimatelja je da ispuni režijsku viziju. I da, tako sam se ja zapravo godinama gušio u ulozi snimatelja, ne shvaćajući da zapravo sve što sam radio je bila uloga redatelja i da su svi koncepti bili moji. I da stvar bude bolja, na početku radiš sve to za džabe, pa te to još sve više frustrira. Tako sam zapravo tek nakon 15 godina shvatio da sam ja redatelj i skužio koja je moja uloga u svemu tome i da sam bio ugušen užasno krivim informacijama i lošim budžetima i bio prisiljen biti 5 u 1.
Da ne pričam da sam se u međuvremenu toliko izgubio da sam mislio da se moram full jako glupirati u svojim videima da bi me neko uopće primijetio kao kreatora. Tadašnji algoritam nije baš znao cijeniti kreatore koji užasno puno vremena ulažu u svoje kreacije, nego je uglavnom cijenio kreatore koji su jako puno toga izbacivali. Algoritam više cijeni količinu nego kvalitetu, ali dobro, o tom potom. Uglavnom da, potpuno sam se izgubio i nimalo mi se nije svidjelo to što vidim i to što izbacujem van. Zapravo sam oduvijek znao šta želim biti, samo nisam shvaćao koja mi je uloga. I dok sam shvatio u cijelom procesu koja mi je uloga, već sam napunio 35. I u 35. godini sam se baš osjećao kao da jako puno kasnim. Osjećao sam se kao da sam hrpu vremena potrošio kovajući krivi zanat. Iako moja producentica kaže da uopće nije loše što sam se upoznao sa kamerom, jer ću sada moći bolje komunicirati sa snimateljima kao redatelj. Ali gledajući danas mlade kako brzo napreduju, koliko su odlični, zapravo puno bolji nego što sam ja bio u njihovim godinama, ne mogu se oteti dojmu da ne kasnim. A i kad pogledam neke od vrhunskih redatelja u Hollywoodu, svoju karijeru su izgradili dosta rano. Da. Konstantan osjećaj da nisi dovoljan uspoređivanje s tuđim uspjesima ubojica su umijeća življenja i sreće u životu. Kako bi moj najbolji prijatelj rekao, glupo ti je uspoređivati se s drugima, ti onako nikada ne bi odabrao njihov put. Niti bi pristao na kompromise na koje su oni možda pristali. Tako da svakako ne možeš biti zavidan na putovanju na koji onako ne bi pristao. Kasnim li zaista? Ili stvarno nikad nije kasno? Ili sam točno u trenutku vremena gdje trebam biti? Možda je pravi trenutak u kojem je vrijeme da prestanem i samo isključivo uživati u krajnjem rezultatu, te da počnem učiti umjetnost uživanja u procesu. Što ako mjerilo za uspjeh u životu nije nakupina materijalnog bogatstva i statusa u društvu, nego kolekcija uspomena i trenutaka koje nas čine potpunima? Kažu da nikad nije kasno.